O razvoju vještina i stručnosti za transformaciju poslovanja i novih poslovnih modela govori nam Maja Ljubić-Kutnjak, vršiteljica dužnosti voditeljice Ureda Europskog parlamenta u Hrvatskoj. Majo, izvolite. Dobar dan svima. Srdečno vas sve pozdravljam u ime Ureda Europskog parlamenta u Hrvatskoj. Samo napomena, glas me nešto napušta, ja se nadam da će ostati sa mnom idućih 10 minuta. Kada govorimo o razvoju vještina, iskoristila bih ovo kratko vrijeme danas da dam jedan okvir unutar kojega Europska unija djeluje u ovom području. Isto tako, koji su to ciljevi do 2030. Jučer, sjetite se, državni tajnik Gršić govorio o tome kako Hrvatska stoji. Ja bih ovdje više rekla o tome što su nekakvi okviri Europske unije i kako postići ih, prvenstveno, s obzirom da govorim u ime Europskog parlamenta, putem niza zakonodavnih prijedloga i regulative koja će to i omogućiti. No prije nego što se osvrnem na okvir, nešto brojki. Ovdje ima puno kompanija, vjerujem da ste, to jest nadam se da ste imali prilike nedavno zapošljavati, ali sigurno ste se i našli možda sa problemom pronalaska visoko kvalificirane radne snage, ako ne oko pronalaska, onda možda oko zadržavanja te iste snage. Niste sami, u Europskoj uniji gotovo 3/4 poduzeća prijavljaju poteškoće u pronalaženju radnika. Općenito govoreći, EU bilježi nedostatak radnika u čak 28 sektora. Dakle, tu govorimo i o visoko kvalificiranoj i o nisko kvalificiranoj radnoj snazi, govorimo o sektoru graditeljstva, sektoru znanstva, inženjerstvu, a onda i o IT-u. Na razini Europske unije 40% odraslih osoba i svaka treća osoba koja radi u Europi nema osnovne digitalne vještine. Naravno, svi se služimo pametnim telefonima, u komunikaciji svakodnevne, ali sve ono što nam pruža, sve one mogućnosti koje možemo iskoristiti su daleko ispod prosjeka. Tu Hrvatska nešto bolje stoji kod digitalne pismenosti, to ćemo vidjeti nešto kasnije, a prema podacima Eurostata 37% odraslih redovito pohađa usavršavanja. Dakle, ona neka pretpostavka da jednom kada izađete sa visoko obrazovne institucije, da više nemate se potrebu usavršavati, to zaista više ne drži vodu u današnjem okruženju. E sada, jučer smo spomenuli ciljeve Europske unije, ja bi tu samo možda se osvrnula da je tu 4 kategorije su nam bitne. Prva su vještine, druga su infrastruktura, potom dolaze poduzeća i konačnici javna uprava. Kad smo kod vještina, 80% osoba u dobi od 60 do 74 godine da posjeduje osnovne digitalne vještine, to nam je cilj do kraja desetljeća. U 2019. je bilo 56%, to je stanovito poraslo s obzirom da da je pandemija, ajmo reći, ubrzala i digitalizaciju javne uprave, ali i poduzeća, no još uvijek smo daleko ispod one željene razine. 10% radne snage želimo da je u EU zaposleno u ICT sektoru. Jučer smo spomenuli da je Hrvatska tu nešto ispod 4%, odnosno 3,6%. Europski prosjek je oko 4,6, 2020. bio 4,3%. Trenutno, dakle, brojimo nešto više od 9 milijuna zaposlenih u tom sektoru u Europskoj uniji. Želimo to povećati da bismo odgovorili na sve izazove koji su nam tu pred nama. A isto tako, Europski parlament je revidirao pravila upravo o pronalasku visoko kvalificirane radne snage izvan EU-a. Dakle, olakšali su pristup toj radnoj snazi u Europskoj uniji putem, naravno, zakonitih radnih migracija i tu na taj način naprosto moramo nadomjestiti ono što nam fali unutar naših stručnjaka u EU. Kad govorimo o infrastrukturama, to isto tako Europski parlament prati ostvarivanje tih ciljeva u smislu usvajanja zakonodavstva. Prva stvar koju želimo postići je gigabitska i 5G povezivost, među ostalim u ruralnim i udaljenim područjima, što je pogotovo izazov Hrvatskoj s obzirom na brojna ruralna područja i otoke. 100% gigabitska povezanost do 2030. i upravo sada se radi u Europskom parlamentu na oblikovanju zakona o gigabitnoj infrastrukturi kako bi se olakšalo korištenje postojeće, izgradnje nove infrastrukture, ali isto tako da se smanji administrativni teret, dobivanje dozvola za takve stvari. Dakle, nastoji se u tom smislu olakšati i 5G povezivost u 100% do 2030.
Akt o čipovima usvojen je ove godine na razini Europske unije upravo zato da bi se postigao cilj da do 2020. do 2030. najmanje 20% otpada na EU u ukupnoj globalnoj proizvodnji. Znamo da su čipovi tražena roba danas, njihova potražnja će se udvostručiti do 2030. Samo za mobitel nam treba oko 130 čipova, a za proizvodnju električnog auta 3600, pa možemo zamisliti koliko je zapravo to izazov trenutno. A sada poduzeća. 121 jednorog u 2021. Želimo to udvostručiti do kraja desetljeća. A kada govorimo o računalstvu u oblaku, velikim količinama, to je big data, umjetnom inteligencijom, tu je cilj da se te tri kategorije dovedu do 75% do kraja desetljeća. A isto tako da mala i srednja poduzeća, njih 90%, dosegne barem osnovnu razinu digitalnog intenziteta, odnosno da se koristi četirima kategorijama određenim tehnologijama, barem njih četiri. Sada je trenutno smo na nekakvih 60%+. Javna uprava predstavlja jedan poseban izazov s obzirom na svoju veličinu. Samo malo, nešto mi se tu... Tu je. Svi želimo imati pristup svim ključnim javnim uslugama putem interneta. Kada pogledamo kako stojimo u 2020, to je 75% građana je imalo pristup. Želimo to do 100% dovesti, a i da 80% građana se služi digitalnom identifikacijom. Pristup zdravstvenim uslugama isto tako veliki izazov i to isto želimo povećati. E sada, kada je riječ o javnim uslugama, sada je novina, Europski parlament i države članice pregovaraju, sada smo pred kraj pregovora o europskom digitalnom identitetu. To je dakle poboljšanje trenutnih pravila i ono što želimo poboljšati je zapravo da države članice međusobno imaju dakle interoperabilni sustav, prepoznavanje nacionalnog sustava električne i elektroničke identifikacije putem svoje e-iskaznice, da vi možete usluge iz drugih država članica koristiti, da ne morate prevoditi svoje dokumente, da ono što vrijedi u Hrvatskoj, naravno trenutno imamo sustav e-građanin, ali on služi samo za usluge u Hrvatskoj i samo za javne usluge. Ovdje će biti omogućene i privatne usluge, odnosno iz privatnih poduzeća i zapravo da vi ćete imati identifikaciju bez komercijalnih pružatelja usluga. To će naravno ubrzati digitalizaciju javne uprave, učiniti je transparentnom, učinkovitijom. Ono što želimo je dakle, da vi na svom digitalnom novčaniku, u svom mobitelu možete imati sve pohranjeno, kao što smo imali i za COVID potvrde s kojima ste mogli putovati u svim državama članicama, tako da imate i za sve druge usluge koje vam u svakodnevici trebaju, a ne da se dogodi da imate sve digitalno, ali onda morate, kao što su jučer spomenuli, one zadnji papir imati u fizičkom obliku. Ovo je svakako nešto vrlo kompleksno. Različite države članice polažu, odnosno imaju svoje nacionalne sustave koje nisu na istim tehnologijama, tako da jako puno vremena treba uložiti na tehničko usklađivanje unutar država članice. To je zapravo sada i predmet pregovora. Svakako da će to olakšati komunikaciju s javnom upravom. Želimo i da, primjerice u Estoniji, imate sve moguće usluge upravo u njihovom tom digitalnom identitetu. To je obaveza za svakog građanina. Oni mogu glasati isto tako digitalno. Oni su nam uzor, ajmo reći. No svakako u kontekstu vještina, ono što je jako bitno je da se javna uprava dakle, treba educirati kako bi mogla pružati ovakve usluge. Želimo da Europska unija u cjelini djeluje kao jedan digitalni identitet u smislu da nije skup državnih pravila, nacionalnih pravila, nego da je zaista jedan istinski europski prostor digitalnog identiteta. Spominjali smo i DESI jučer. Dakle, govorili smo o tome kako stoji Hrvatska. Ja bih samo tu naglasila, dakle, osim što smo na 21. mjestu 2022. po ovoj staroj metodologiji, tu ljudski kapital, reći ćemo, nam je iznad europskog prosjeka. Govorili smo o tome da su digitalne vještine i pismenost ipak mi dobro stojimo, nešto manje dobro stojimo sa udjelom ICT djelatnika, ali povezivost nam je loša. Govorimo tu naravno o ruralnim područjima, govorimo o otocima i digitalne javne usluge su nam također, ajmo reći, nešto slabije od prosjeka. O tome sam upravo sada i govorila, da se to nastoji poboljšati kroz e-novčanik, ajmo ga to tako nazvati. Kako stojimo u odnosu na druge zemlje, možemo primijetiti tijekom godina da
disparitet između država članica se ipak smanjuje. Mi smo u klasteru zemalja, ne znam, evo tu kad pogledate iza nas ostaju Mađarska, Slovačka, Poljska, Grčka i Rumunjska, pogotovo su, za njih se bilježi dosta nizak udio ICT djelatnika, nešto oko 2,5%. Iako ništa, recimo kod Finaca i Luksemburžana i ja mislim Šveđana je iznad, jako iznad prosjeka. I zapravo za kraj bih samo htjela podsjetiti, prije nego što mi istekne vrijeme, da Europska unija želi svim građanima približiti to što donosi digitalna i zelena tranzicija. I u tom smislu ova godina je posvećena europskim vještinama, Europska godina vještina, i cilj godine koja je počela zapravo u 5. mjesecu i traje do idućeg svibnja je upravo okupiti sve dionike procesa. Što to znači? Zaposlenici, tvrtke, predstavnike na nacionalnoj i lokalnoj razini, nacionalna kontakt točka Ministarstva rada, da se osvijeste promjene koje su potrebne, da nas ne bude strah promjena i da zapravo prigrlimo to. Jer osim onoga što sam ovdje spomenula, tu nam je i umjetna inteligencija. Upravo sada se usvajaju zadnja pravila i nadamo se da će stupiti na snagu početkom iduće godine prvi ikad zapravo standard i regulativa o umjetnoj inteligenciji prijeko potrebna, naravno za etičku primjenu umjetne inteligencije. Želimo bolje fokusirati investicije, surađivati s tvrtkama i u konačnici privući talent na naš kontinent. Tako da vjerojatno ćete i do idućeg svibnja i uočiti da se više o tome govori i u nekakvoj javnoj debati, ali i u događanjima koja zapravo upravo idu na to da se svi dionici povežu. Ja bih ovdje stala, ovo je samo jedan mali prikaz onoga što Europska unija financira, dakle kroz program Digitalna Europa i mnoge druge, ali evo, glas me taman napušta, vidim točno da mi je isteklo vrijeme, ali ovako će još biti pitanja, tu sam do daljnjega, tako da hvala vam puno. Hvala, gospođo Ljubić-Kutnjak, meni je fascinantno, dakle, odlična prezentacija, meni je fascinantno kako ste narihtali glas na 10 minuta. Ne, točno kako je isteklo, gledam sam ovaj sat, isteklo 10 minuta i ostali ste bez glasa. Tako da ako imate pitanja za Maju, molim vas tekstualne poruke.